Dobar dan, dobrodošli u recepturu. Stari kolači iz bakinih bilježnica često su prava otkrića, a takav je i naš današnji recept. Kolači od časne neobično su ukusna slastica za sve ljubitelje kolača s orasima. Slažu se od nekoliko slojeva biskvita koji je namazan na oblatne i tako ispečen, a između njih stavila sam izvrsnu svijetlu kremu. Orasi se nalaze u biskvitu, ali i posipani između slojeva, te sve zajedno čini izniman zalogaj. Pogledajte kako sam napravila ove ukusne kolače. Za današnji recept trebamo 4 male oblatne, za biskvit mljevene orahe, šećer i jaja, a za kremu maslac, šećer u prahu, jaja, mlijeko, brašno, crnu kavu i mljevene orahe za posipanje. Prvo ćemo napraviti kremu. Uzet ću 4 žlice mlijeka, stavit ću ih u brašno i to razmutiti. Dodat ću još malo mlijeka da mi bude tekuća smjesa. Smjesa ne smije imati grudice. Dobili smo gustu jednoličnu smjesu i sad ćemo zakuhati mlijeko. Čekamo da mlijeko zakipi. Mlijeko je zakuhalo. Stavljam ga sa strane. Unutra sipam našu razmučenu smjesu. Evo ga. Malo ću sve promiješati da se bolje otopi i to žustrije. Tako. A zatim ćemo unutra dodati žumanjke. Razdvojit ću žumanjke od bjelanjaka. Bjelanjke nećemo koristiti u ovome kolaču, pa ih mičem sa strane, a vi ih možete iskoristiti za nešto drugo. Žumanjke ću dodati u smjesu. Dobro ih izmiješati. I sve opet vratiti na vatru da se krema stvrdne. Sve se počelo zgušnjavati. Cijelo vrijeme treba dobro energično miješati da se krema ne zalijepi za dno. Ovaj dio kreme je gotov. Gasim štednjak. Stavljam je sa strane da se ohladi na sobnu temperaturu. Dok se krema hladi, izradit ćemo smjesu za biskvit. Prvo ću razdvojiti žumanjke od bjelanjaka. Za razliku od kreme, ovdje ćemo iskoristiti cijela jaja. Evo ga. Bjelanjke za sada ostavljam sa strane, njih ćemo kasnije pretvoriti u snijeg. Na pari ću umutiti jaja sa šećerom. Dobro ću izmiješati. Pogledajte kako se šećer polako počinje otapati. Kada voda zakipi, kuhajte na pari 10-ak minuta. Svakako budite oprezni da vas para ne opeče. Naša smjesa je postala vrlo pjenasta. Pogledajte je. A kuhanjem će se malo zgusnuti. Prošlo je 10 minuta. Gasim vatru. Uzimam našu smjesu i stavljam je sa strane na hlađenje. Vrijeme je da napravimo snijeg od bjelanjaka. Snijeg od bjelanjaka je gotov. Evo ga. Sve je spremno za miješanje biskvita. Radi lakšeg miješanja prebacit ću žutu smjesu u veću posudu.
Zatim ću unutra ubaciti dio bjelanjaka i dio mljevenih oraha. Malo ću to približiti sebi i to lagano izmiješati. Orasi će dati glavni okus ovom biskvitu, a snijeg od bjelanjaka će ga učiniti pjenastim i prozračnim. Sad ću dodati sav preostali snijeg i orahe. I slijedi završno miješanje. Smjesa za biskvit je gotova, sad ćemo je nanijeti na oblatne. Namazat ću prvu oblatnu. Smjesu za biskvit ravnomjerno rasporedite. Idite s njom do rubova. Malo ću još poravnati sa gladilicom. I prva oblatna spremna je za pečenje. Peku se u zagrijanoj rerni na 150 stupnjeva 20 minuta. Pećnica je završila. Oblatna se prekrasno ispekla. Vadim je van. Na isti način ćemo pripremiti i ispeći i preostale 3 oblatne. Ispekli smo sve 4 oblatne. Kako su se prilikom pečenja malo savinule, okrenut ću ih i pokriti sa mokrom krpom da bi se izravnale. Ostavite ih ovako 20 minuta. Izradit ćemo i kremu do kraja. Maslac sobne temperature stavljam u posudu. Dodat ću mu šećer u prahu. I sada ću to pjenasto umutiti. U izrađenu smjesu ubacit ću kremu koju smo kuhali. Možete odmah ubaciti sve i sada ćemo i to dobro izmiješati. Unutra ćemo za aromu još dodati malo skuhane kave. I sve završno izmiješati. Krema je gotova i spremna za završno filanje biskvita. Oblatne su se izravnale i sad ćemo na njih nanijeti kremu. Nanesite kremu preko cijelog biskvitnog sloja. Lako se maže i jednostavno ju je oblikovati. Poravnat ću još ovih par neravnina. I nakon toga sve ću bogato posipati sa orasima. Prvi red je gotov, a na isti način ću nanijeti i ostale slojeve oblatni kreme i oraha. Stavila sam i zadnju oblatnu. Ide završni sloj kreme. Gornji sloj malo pažljivije zagladite kako bi sve ljepše izgledalo. Potrošila sam svu kremu i za kraj ću sve bogato posuti orasima. Mislim da vam je sada jasno zašto će ovaj kolač obožavati svi koji vole orahe. Kolač je spreman za hlađenje. Stavit ću ga u frižider na najmanje 4 sata da se dobro stisne. Kolači su narezani i posluženi. Već po izgledu imaju štih slastica iz nekih prošlih vremena. Da vidimo kakav im je okus. Ako volite orahe, bit ćete oduševljeni. Ja definitivno jesam. Kolači od časne imaju bogat i pun okus. Biskvit zajedno s oblatnama malo je neobična kombinacija, ali savršeno skladna i ukusna.
U osvježavajućoj kremi osjeća se i lagana aroma kave, a orasi u slojevima daju glavni okus ovoj izvrsnoj slastici. Svakako preporučujem da je napravite. Ako vam se svidio naš današnji recept, besplatno se prijavite na YouTube kanal Recepture. Sve naše recepte možete pronaći na web stranici receptura.com. Bye!